Gdje je baš u blato? Kakva luda priroda. E, ovdje je vječito blato. I gledaj s lijeve strane u planinu. Planina je preluda. Evo nas na Žumberku. Šalim se, ipak je ovo Krk. Hvala. Ideš još nekoliko. Šalta niža turbo. Ili trail, kako ti je drago. A može i eko. Ćemo i gore čekat. Sad bolje. Bravo. Bravo.